majke ti. Evo, ovo je 16. put da smo već u Sljezovoj ulici. Ako ti misliš rušiti neke rekorde, kružeći, bilo bi ti bolje da ideš samo u rikvrc i napred rikvrc. Ako misliš da znaš bolje, slobodno. Ne mislim da znam bolje, ali daj malo se koncentriraj, molim te. Daj, molim te, ometaš mi centar za orijentaciju. Kakav centar za orijentaciju? Pa ja ću poluditi. Guba kuća. Znaš šta? Evo tabla, ajde pa ćemo vidjeti sad gdje smo. Sljezova. Daj, molim te, pitaj lika, molim te, pitaj lika. Ajde. Oprostite. Dobar dan, recite. Ulica Brijestova. Vas se da odavde još mučan, šumu cijelu proći morate, stazom voziti do prvog ugla, samo desno, nikad ne daj se. Budi hrabar, sreća nešto prati, nikad nemoj popustiti ti, samo hrabro i sretan nam se vrati. Ne dozvoli da nestanete svi, samo hrabro uvijek vrati. Hvala. Ne dozvoli da nestanete svi.